Na Pulskoj stoji došlo je do promjene prometne regulacije. Naime, Osječka i Brijunska ulica od sada su jednosmjerne. Iz grada Pule pojašnjavaju da su djelatnici trgovačkog društva Pula Parking završili potrebne radove kako bi se uspostavio jednosmjeran promet u dijelu Osječke i Brijunske ulice. Iscrtali su otok i pješački prijelaz na križanju Brijunske i ulice Ruže Petrović u naselju Stoja. U siječnju su ugradili stupove za prometne znakove, a proteklih su dana označili kolne oznake, odnosno farbali parkirališna mjesta, horizontalnu signalizaciju te postavljali prometne znakove na stupove. Uvođenjem nove organizacije prometa, uzdužnih parkirnih mjesta kao i parkirnih mjesta za vozila osoba sa invaliditetom i smanjene pokretljivosti, na dijelu Osječke i Brijunske ulice koje su postale jednosmjerne, grad Pula nastavlja sa stvaranjem kvalitetnijeg i sigurnijeg odvijanja prometa te uređenja prometa u mirovanju, poručili su iz gradske uprave. Nova organizacija prometa uvedena je temeljem izrađenog prometnog elaborata za koji je dobivena prethodna suglasnost Ministarstva unutarnjih poslova, odnosno Policijske uprave Istarske. Inače, Osječka se ulica nalazi u blizini Mornaričkog groblja i okomito se spaja na Jeretovu. U Brijunskoj ulici nalazi se osnovna škola Stoja, sječe se sa Osječkom i vodi sve do Mornaričkog groblja.